Evo, što se tiče, pozdravljam sve članove gradskog vijeća, pozdravljam predstavnike medija. Inače, što se tiče prvog pitanja, ja moram reći da u skladu sa zaključcima gradskog vijeća poduzeti su određeni koraci, upućen je zahtjev u tom smislu prema Vladi Republike Hrvatske, međutim, odgovora u smislu organizacije jednog takvog sastanka nema. Prema tome, ja ono što mogu napraviti, mogu još jednom ponoviti jedan takav stav, a inače vašu informaciju, postoje mnogobrojni kontakti u tom smislu na individualnoj razini u smislu rješavanja određenih problema, kako onih naslijeđenih, jer ono što ja stalno govorim, a to je ja se ne mirim sa onim što se dogodilo. Prema tome, sve što se dogodilo nije dobro za grad, to se mora i promijeniti. Prema tome, prihvaćam sugestiju da opet ponovim to, koliko će od toga biti korist, to je sad druga priča. Ali u svakom slučaju zaključke, što se tiče zaključaka, oni su proslijeđeni, evo baš i prije dva tjedna, odnosno prošli tjedan kad sam sastavljao taj stol, svoj stol, onda je jedan takav zahtjev, kopija tog zahtjeva je bila i na mom stolu, znači pri ruci što se tiče same inicijative. Što se tiče GUP-a, vi znate, činjenica jest da u tom GUP-u ima dosta stvari koje nisu dobre, koje treba mijenjati. Međutim, isto tako treba poznavati određene stvari kad se neke stvari kad se predlažu, a to znači da je to dokument na koji je Vlada, odnosno resorno ministarstvo, dalo svoj pozitivan stav. Prema tamo put je takav da je, mislim, najoptimalnije, najkorektnije da se, recimo, određene primjedbe kojih ima dosta opravdanih, da se na neki način uobliče u amandmane i da se ti amandmani ovdje izglasaju, jer put je takav da to mora ići prema ministarstvu. Znači, ministarstvo treba prihvatiti te naše amandmane koje mi donesemo, znači korigirati taj GUP i vratiti to natrag. Prema tome, mi ne odustajemo od svega toga i mislim da stručna služba u tom smislu treba poraditi i što se tiče vaših primjera i što se tiče nekih drugih primjera. I mislim da je najjednostavniji, najkraći put da se to riješi i da dođemo do određene dokumentacije, jer ja stalno govorim, to je dokument na kojem ne bi trebalo biti prijepora, ali isto tako ne bi trebalo biti nikakvih nepoznanica. Prema tome, mora biti transparentan, mora biti u korist građana Šibenika, mislim da je to od interesa za sve nas. S druge strane, dobro ste primijetili, u rebalansu nema. Nema sredstava kad govorimo o šestim izmjenama. Isto tako, vi koji poznate tu problematiku, znate da nam za šeste izmjene trebaju bar godina dana. Tako mi kažu ljudi od struke, inače ja nikad nemam namjeru da ja na neki način donosim bilo kakve prosudbe, nego se konzultiram sa ljudima od struke. Prema tome, budite sigurni da tu stavku treba očekivati u proračunu za sljedeću godinu. Međutim, kažem, opet će nam trebati, pa mislim da može se sljedeće godine gradsko vijeće raspravljati o tom dokumentu tek za neki godinu dana. Prema tome, opet vrijeme neumitno teče. Međutim, što se tiče mene, ja ne odustajem od GUP-a. Ne odustajem od GUP-a jer mislim da treba itekako još dobro pregledati sve to i da na jednoj od sljedećih sjednica, kažem, sve te primjere, svi ti nedostaci da se obliče u određene amandmane, da ih ovdje prihvatimo i da ih uputimo prema ministarstvu kako bi oni to ugradili u onaj u prijedlog koji će se opet vratiti natrag. Treba najmanje dvije sjednice, recimo, da se to dovede kraj. Mislim da je to na neki način najkraći put. Politizacija svega toga je najmanje potrebna, a mislim, evo, vidite koliko oko svega toga, ne godina, dvije ili tri godine, nego desetljeća prolaze, a jedan dokument koji je izuzetno važan nikako da se donese. Inače, i sami znate da GUP-a više nema u zakonu, međutim, očito je to dokument koji je potreban, pa će se vjerovatno u tom smislu i vratiti natrag. Evo, ne znam, da li je vijećnik zadovoljan mojim odgovorom, ali otprilike to je tako stanje stvari.